Sime ljudi, ja sam Lazar, Tontić i dobrodošao na ovaj kup. Danas ćemo klipu, ćemo pokazati moju sobu. Tu imamo moje igračke, vidite. Ako ovdje je prozor, znate već. Imamo tu opet igračke, imamo. Sovite, ne mogu biti ovom. Ja vidite, imamo tu neke stvarice, neke su veljeri, kad se bože, jedno skinite, bi smo polo. Vidite, ovako imamo, ovako ovdje smo stvari. Znate, ovako tu, kao što možete vidjeti, tu je moj tepih, naš je kol, i vidite to što ste skupili, ja sam danas uživao i mislim da sam tijekoj pu, ako želite da snimšem klik kako pokazujem moju sobu, obvezno bacite like i sobete, obvezno bacite like i mislim da sam tijekoj pu, i mi se vidimo u sljedećem kliku.